Najnovije vijesti iz Garešnice. Milka Prodanić je izvanredna umjetnica čija vještina slikanja na svili ostavlja bez daha. Njezino korištenje gute i akvarel tehnike na osjetljivom platnu svile stvara dijela koja su izvanredna. Njezina preciznost u nanošenju boja na svilu otkriva nevjerojatnu paletu nijansi tonova, stvarajući živopisne slike koje doslovno oživljavaju pred očima promatrača. Milka ne samo da koristi svilu kao svoje platno, već ju i poigrava s bojama na način koji prenosi snove iz njezine mašte na platno. Svaka njezina slika je poput prozora u svijet boja i osjećaja, pružajući nam priliku da iskusajmo ljepotu njezine umjetnosti na intiman način. Njezina umjetnost ima sposobnost prenijeti emocije i priče na gledatelja, potičući ih da zaroni duboko u njezin svijet imaginacije.